Pa ja bih rekao da smo tu u poziciji onoga ko se brani, brani svoj dom i onoga ko je izvršio brutalnu agresiju, nisu to baš zaračene strane. To je situacija koju isto tako precizno trebamo definirati. Naravno da se mi nadamo miru, da se nadamo i povlačenju ruskih snaga iz Ukrajine, međutim u ovom trenutku ja nemam dovoljno informacija o sadržaju tih razgovora da bi mogao o tome nešto konkretnije kazati. Informirat ćemo se tijekom današnjeg dana i sutra. A što mislite o ovome prijetnjama gospodina Putina? Da li je to samo neke njegove tako prijetnje ili to realno da bi on mogao nešto zbiljnije napraviti u svijetu što se tiče nuklearnog oružja? Ipak je on neosnio neko. Pa sve ovo skupa što se događa zadnjih 5 dana je van svih okvira, van svega što je bilo u logičnoj percepciji bilo koga koja je navikao na normalno funkcioniranje među zemljama, među državama, na poštivanje međunarodnog prava, s funkcioniranjem međunarodnog poretka. Naravno da ne želimo niti zamisliti kakve bi posljedice bile u realizaciji eventualno takvih prijetnji, nego se trebamo okrenuti naporima međunarodne zajednice, pokazati jedinstvo Europske unije, jedinstvo NATO-a, podržati aktivnosti koje se odvijaju i u okviru Ujedinjenih naroda i jasno markirati pozicije. Ovo je ogromni paket sankcija koji su usvojeni protiv Rusije, onaj prvi u utorak, nakon priznanja dviju pobunjeničkih regija Ukrajine, drugi nakon početka invazije, treći koji je govoren sinoć, mi smo cijelo vrijeme bili u komunikaciji sa ministrom i našim predstavnicima, će sigurno imati efekta na Rusiju i vjerujem da će i ta činjenica i taj pritisak dovesti do promjene politike kako vodi danas.